U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amin. Gospodine moj i Bože moj, čvrsto vjerujem da si ovdje prisutan, da me vidiš, da me čuješ. Smirno ti se klanjam, molim te za oproštenje mojih grijeha i za milost, da ovo vrijeme molitve održim tako da mi donese plod. Mariju moje prečista majko, Sveti Josipe, moj oče i gospodaru, moj anđele čuvaru, zagovarajte me. Kaže Sveto Evanđelje, tražite najprije kraljevstvo i pravednost njegovu, a sve se vam se ostalo dodati. To je kao jedan poziv da imamo povjerenje u Boga. Sve će vam se ostalo dodati, ako stavite kraljevstvo Božije na prvom mjestu. Dobro, i onda, sada u nedjelju, ako Bog da, ćemo slušati u svetoj misiji kako Isus govori. Kraljevstvo je nebesko, kao kad domaćin rano ujutru izađe najimiti radnike u svoj vinograd. Pogodi se s radnicima po denar na dan i pošalje ih u svoj vinograd. Izađe i otreću juri i vidje druge, gdje stoje na trgu besposleni. Pa i njima reče, idite i vi u moj vinograd, pa što bude pravo, da čuvam. I ono odoše, izađe opet o 6. i 9. uri, te učini isto tako. A kad izađe o 11. uri, nađe druge, gdje stoje i reče im, zašto ovdje stojite vazdan besposleni? Kažu mu, jer nas nitko ne naimi. Reče im, idite i vi u vinograd. U večer, kaže gospodar vinograda svojemu upravitelju, pozovi radnike i podaj im plaću. I sada je kao iznenađenje, počevši od posljednjih pa sve do prvih. Dođu tako oni od 11. ure i prime po denar. Pa kada dođu oni prvi, pomisle da će primiti više, ali oni prime po denar. A kad primiše, počeše mrmljati protiv domaćina. Ovi posljedni jednu suru radili i izjednačio si ih s nama, koji smo podnosili svu tegobu, dane i žegu. Na to on odgovori jednomu od njih, prijatelju, ne činim ti krivo, nisi li se pogodio sa mnom po denar? Uzmi svoje pa idi, ja hoću i ovomu posljednjemu dati kao i tebi. Nije li mi slobodno činiti sa svojim što hoću? Ili zar je oko tvoje zlo što sam ja dobar, tako će posljednji biti prvi, a prvi posljednji. Dok, to je jedna prispodoba, relativno duga, ali lijepa i jako značajna. Možda mi imamo u ovom evanđelju kao jedan pregled povijesti spasanja. Židovi su radnici od
Pervogasata, pogani, suradnici posljednjega sata. I gospodin, koji je dobar i milosrdan, izjednačio pogane sa židovima. To je jedna. Dobro. Židovi, to znači pravednici, ili hajdemo sada reći oni koji se smatraju pravednicima, suradnici prvoga sata, griješnici su radnici posljednjega sata. Kako gospodin je milosrdan, on pruže svoje oproštenje svime, također i griješnicima, u smislu da svi mogu imati pristup Božjem kraljevstvu. Svi imaju pravo na oproštenje. Gospodin ne zatvara kraljevstvu nikome. Dobro, kraljevstvo je nebesko. Malo prije smo rekli na početku meditacije, tražite najprije kraljevstvo nebesko, kraljevstvo Božje. To znači, najprije trebate se truditi ići u nebo. To je cilj našeg života. Bismo promašali sve kada bismo izgubili nebo. Kaže sveti Jose Marije, u našoj duhovnoj borbi najvažnije je u istinu spasiti našu dušu. Kada ne bismo spasili našu dušu, sve bi bilo uzaludno. Što vrijedi steći sav svijet, a izgubiti svoju dušu? To su riječi Evanđelja. Onda, kako je važno da mi razmišljamo, ja želim steći, osvojiti, usvojiti, možemo reći, kraljevstvo nebesko. Pa molimo gospodine za pomoć da to se događa s nama. I onda vidimo u ovoj prispodobi kako gospodin je dobrovoljan i hoće dati kraljevstvo nebesko svima. Radnici iz prvoga sata, radnici koji su krenuli malo kasnije i radnici posljednjega sata, svi će dobiti jedan denar. Taj denar je točno vječno spasanje, vječni život. Svi radnici Božjeg vinograda mogu dobiti nebesku nagradu, mogu ići u nebo. Kada papa Benedikt XVI je bio izabran, on je rekao, ja sam jedan ponizan radnik Božjeg vinograda. Svi mi, i svećenici, i laici, smo radnici Božjeg vinograda, jer svime nama je gospodin uputio ovaj poziv i ovo poslanje, idite i vi u moj vinograd i radite. Radite za spasiti svoju dušu, raditi za spasiti druge duše. Ja mislim da to je uvijek važno. Nitko od nas nije izoliran otok, nitko od nas ne smije samo misliti na sebe. Svi mi smo pozvani da budemo apostoli. Dobro, lijepo je kako gospodin se predstavlja kao ovaj domaćin koji izađe naimiti radnike u svoj vinograd. Molim gospodina da u istinu nam pomogne da uspijemo biti spremni za potrošiti sve svoje snage, zaraditi u Božjem vinogradu. Mislim da to je nešto jako važno za nas i mi želimo moliti gospodina da u istinu nam pomogne. Tko smo mi vjernici? Radnici Božjeg vinograda. I želimo, pa dobro, dati gospodinu ono što mu pripada. To također se može čitati u drugim tekstovima Evanđelja, kako gospodin ima svoj vinograd, onda gospodin hoće da može primiti plod koji mu pripada.
Taj plod je naša duša i to su duše ovih ljudi koji su oko nas i za koje mi smo odgovorni, jer smo vjernici, jer smo poslani, jer smo radnici Božjeg vinograda. Dobro, onda hajdemo pokušati malo meditirati o ovom evanđelju. Kaže sveti Pavao u poslanici Rimljanima, odmah na početku, kako gospodin će uzvratiti svakom po dijelima. Izgleda da ova prispodoba ne poštuje ovo geslo ili ovaj princip svetoga Pavla. Ali hajdemo ovako razmisliti. Ova prispodoba je samo jedan početak. Ovdje gospodin ne govori toliko o plaći koliko o nagradi. Svi dobiju po jedan denar, to znači svime gospodin hoće dati vječno spasenje. Sutradan, u ovom vremenu, gospodari su najimili radnike svaki dan. U tom vremenu nije bio stalni posao, nije bio ugovor za raditi nekoliko dana, nego svaki dan iznova. Onda, pretpostavlja se u ovoj prispodobi da sutradan ovi radnici, kada bi već poznali put k vinogradu, bi se ponašali možda na drugi način. I svi bi htjeli dolaziti rano ujutru, biti radnici prvoga sata. Nitko ne bi ostao stojeći po vas dan besposlen na trgu. I onda, naravno, kada mi imamo vjeru, trebamo razmišljati, gospodin će uzvratiti svakome po dijelima. Trebamo raditi. Nije sve jedno kako mi se ponašamo, kako se trudimo, kako se borimo. Trebamo uvijek se boriti, znajući da naš trud nije uzalud u gospodina. Da gospodin će točno nagraditi po dijelima. I zbog toga trebamo se truditi učiniti dobre dijela. Nije sve jedno. Je li molim malo više ili malo manje? Je li se trudim malo više ili malo manje? Je li se borim protiv grijeha više ili manje? Nije sve jedno. Istina je da gospodin uvijek je otvoren za biti milosrdan. I radnik posljednjega sata može ići u nebu. Ali isplati se biti radnik prvoga sata. Podnositi svu tegobu dana i vrućine. Zašto? Za ugoditi Bogu, da gospodin bude zadovoljen s nama. I u istoj nagradi vječni život. Oni radnici prvoga sata, oni koji su se više trudili, će dobiti više. Nisu svi jednaki u nebu. Naše nebo bit će možda bolje ako mi se više trudimo u ovoj zemlji. I zbog toga ova prispodoba je samo jedan uvod. Svi su pozvani na spasenje, ali svi mi smo i pozvani da radimo u vinogradu. I onda gospodin će uzvratiti svakomu po svojim dijelima. Dobro. Molimo gospodine da nam pomogne da ne ostanemo vazdan besposleni. Molimo gospodine da nam pomogne da ne dopustimo da drugi ostanu vazdan besposleni. Neka nitko blizu nas ne može se ispričati i reći gospodine, nitko nije me zvao, nitko nije mi pružio ruku, nitko nije mi pomogao. Trebamo biti apostoli i trebamo iskorištavati sve prilike za učiniti apostolat, znajući kako potrebe su velike i kako ljudi trebaju pomoć. I zato mi trebamo raditi. Radnici
trebaju raditi. Trebaju zaslužiti to ime. Ja sam radnik. Ako si radnik, onda trebaš raditi. Radnik Božjeg vinograda, onda radi. Za taj vinograd i posebno za toga gospodina. To je jako bitno. Da rad u vinogradu ne spriječava da mi se predajemo gospodaru vinograda. Ja radim u vinogradu gospodnjem, onda ja želim prije svega služiti gospodinu. Najprije trebam raditi na sebe. Moja nutarnje borba kreće od toga da ja molim svaki dan, da ne zanemarim moj molitveni plan, da ne propuštam molitve, da dobrovoljno idem na svetu misu ili učinim svoju osobnu molitvu, ili da čitam duhovno štivo, ili da molim krunicu, ne samo radi reda, jako radi reda je već nešto, to znači da barem imam red, ali iz ljubavi. I radi reda može biti iz ljubavi, to nije problem, ali ne samo obavljati za obavljati, nego da se posvećujemo kada vršimo svoje dužnosti. I onda trebamo razmišljati, ja ne mogu se spašavati sam. Trebam uvijek pozvati druge. I zbog toga mislim da je jedan dobar princip. Idem na misu, pa pozvati nekoga da ide s nama. Idem na svetu ispovijed, pozvati nekoga da ide sa mnom. Idem na duhovnu obnovu, pozvati nekoga da ide sa mnom. Nemojmo sami koračati prema gospodinu, nego pokušajmo uvijek imati dobro društvo. Učiniti apostolat. U večer kaže gospodar vinograda upravitelju, pozovi radnike i podaj im plaču. I vidimo kako svi su jednako primili. Ovaj gospodar je neizmjerno milosrdan i dobar, jer on nije platio u skladu sa zaslugama, nego u skladu sa potrebama. On je znao. I radnici posljednjega sata imaju svoju obitelj, svoju ženu, svoju djecu, trebaju hraniti tu obitelj i oni trebaju jedan denar. Denar je ono što se zaradi u jednom danu. Isto tako kao ovi prvoga sata. Bio je on dobar. Pa možda je zanimljivo za nas, također kao jedan princip ponašanja, kada trebamo nagraditi ili kada trebamo platiti, ne samo pravednost. Gospodin nije samo pravedan, gospodin je dobar i milosrdan. To je puno više nego pravedan. Zanimljivo. I također, kada oni iz prvoga sata primiše samo jedan denar, počeše mrmljati protiv domaćina. Možda nešto što mi ne smijemo učiniti. Kada mi ne razumijemo Boga, trebamo znati poniznu nakloniti glavu, šutjeti i čekati. Ja ne razumijem, ali neka bude volje Božje. Ali ljutiti se na Boga, mrmljati protiv Boga, to nije dopustivo, to nije u redu. Kaže također Sveto pismo, Stari zavjet, prorok Izaija, to je riječ gospodnje. Moje misli nisu vaše misli, puti moji nisu vaši puti. Visoko je iznad zemlje nebo, tako su visoko puti moji iznad vaših putova i misli moje iznad vaših misli. Tako prorok Izaija. I sada možemo čitati što govori sveti Pavao. O dubinu bogatstva i mudrosti i spoznanje Božjega, kako li su nedokučivi i sudovi i neistraživi putovi njegovi. Isto. Sveti Pavao je pročitao Izaju i meditirao. Doista, tko spozna misao gospodnju, tko li mu bi savjetnikom? Ili tko ga darom preteče da bi mu se uzvratili moralu? Jer sve je od njega
i po njemu i za njega. Njemu slava u vijekove. Amen. Tako sveti Pavao. Ako ne razumijemo, prihvaćamo. Ovi radnici prvoga sata nisu razumjeli, nisu shvatili. Oni su možda se smatrali boljim od drugih. Ponavlja, to su oni koji se smatraju pravednici i preziraju druge koji su griješnici. Toliko prispodoba u evanđelju o tome. I Gospodin nije opravdao takve pravednike, nego opravdao griješnike koji su poniznu se pokajali. U istinu, tko spozna misao Gospodnju? Kako su neistraživi putovi njegovi? U istinu, puti moji visoko su iznad vaših putova i misli moje iznad vaših misli. Zbog toga je naša borba ili naš duhovni život treba ići prema tome da uvijek prihvaćamo volju Božju. I kada ne možemo shvatiti ili dokučiti ili razumjeti, jer tko može razumjeti? Samo Duh Sveti može razumjeti što je u Bogu. Pa i mi imamo Duha Svetog, ali mi nismo Duh Sveti. I zbog toga toliko puta, Gospodine, budi volja Tvoja. Ja sada ne razumijem, ali ponizno naklonem svoju glavu, kako je rekao sveti Hoze Marija. Jako ne razumijem i nastavim moliti, možda za drugo rješenje, za drugi ishod. Trebamo se boriti. Lijepo je ono što Gospodar odgovori jednomu od njih: prijatelju, ne činim ti krivo. Zanimljivo. Ti ljudi su mrmljali i protestirali protiv Gospodara. I Gospodar ili Gospodin je ovako odgovorio: prijatelju. To mi podsjeća kada Isus je rekao: prijatelju, zašto si ti tu? I ovako se obratio Judi, kada Juda ga je poljubio izdajnički. Isus je govorio: prijatelju. Isus je pružio ruku i još jedan put zatražiti obraćanje. Tražite Gospodine dok se može naći. Zovite ga dok je blizu. Nek bezbožnik put svoj ostavi, a zlikovac na ume svoje. Nek se vrati Gospodinu, koji će mu se smilovati, k Bogu našem, jer je velikodušan u praštanju. Bog je velikodušan u praštanju. Kako trebamo se zahvaliti Gospodinu? I kako je dobro možda razmišljati o tome, cijelo sveto pismo, cijelo dijelo spasenja, jedan poziv na obraćenje. I ovaj Gospodin koji nazove na obraćenje, koji nazove ovako: prijatelj, ne činim ti krivo, nisi li se pogodio sa mnom po denar, uzmi svoje pa idi, a ja hoću i ovomu posljednjemu dati kao i tebi. Nije li mi slobodno činiti sa svojim što hoću? Ili zar je oko tvoje zlo što sam ja dobar? To je jedan poziv na obraćenje koji mi trebamo slušati, jer Gospodin je dobar. Budite dobri kao što sam ja dobar. Budite savršeni kao što sam ja savršen. Budite sveti kao što sam ja svet. Onda vidiš, moje oko je dobro, ili ja sam dobar. Neka tvoje oko ne bude zlo. Nemoj biti ljubomoran. Nemoj biti zavidan. Pa molim Gospodine da kada slušamo ovo, to bude za nas jedan poticaj da se popravimo, da čistimo naš pogled naše duše, da
da gledamo stvari kao što gospodin ih gleda. Naša unutarnja borba treba ići prema tome da budemo što slični gospodinu moguće. I ovdje gospodin na neki način potiče na razmišljanje. Ja sam dobar, ja hoću učiniti dobro, moje oko je dobro. Zar li je tvoje oko zlo? I zlo što sam ja dobar? Popravi se, pokaj se, uzmi svoje i idi. Ja bih rekao, neću ići, nego hoću doći. To znači, ići od gospodina nikada. Ostati s njim. I zbog toga želim biti povezan s njim. U ovom trenutku nije bilo dobro uzeti svoje i otići, nego popravi se, pokaj se, uzmi svoje, ali promijeni svoju perspektivu. Prihvati druge, gledaj na drugi način. Ljubi svoje bližnje. Dobro, molimo gospodine da nam pomogne. Tako će posljednji biti prvi, a prvi posljednji. Dobro, malo prije u evanđelju gospodin je rekao, a mnogi prvi bit će posljednji i posljednji prvi. I nakon što je to rekao, priča ovu prispodobu koju smo mi čitali i ponovno zaključi sa sličnim riječima. Posljednji će biti prvi, prvi posljednji. Tko su ovi prvi, tko su ovi posljednji? Možda prvi su oholi, posljednji su ponizni. Naše borbe treba ići prema tome da budemo ponizni, da se borimo protiv oholosti. Oholost je uvijek tu prisutna. Oholost je korijen sviju grijeha. Korijen i početak. Onda jako je važno da mi uspijemo uz Božju pomoć, uz pomoć Duha Svetoga, prepoznati simptome oholosti. To je kao jedan virus koji nas uhvati i ponekad ne znamo da je prisutan, ali trebamo se često testirati na virus oholosti. I ćemo dati uvijek pozitivno. Budite sigurni. Ne poznajem ni jednu osobu koja ne daje pozitivno. Osim Presvete Djevice Marije. Presvete Djevice Marije, super. Isus, super. Svi ostali, pa pozitivno. Trebamo onda raditi na tome. Ne da se izoliramo, jer to nije rješenje, nego da se predajemo. Jer Bog ljubi vesele darivatelja. I vesel darivatelj je ponizan. Onaj koji daruje iz srca, onaj koji oprašte bezuvjetno, onaj koji ima dobro oko, ne zlo oko, kako smo čitali. Dobro, molimo gospodine da nam pomogne i da budemo radnici u Božjem vinogradu. Budimo kao Papa Benedikt XVI. Ponizni radnici u Božjem vinogradu. Moram priznati da poznavajući Benedikte XVI. U istinu Benedikt XVI. Je jedan čovjek rada. Napisao više od 300 knjiga. I nisu knjižnice, ne? To su knjige. To su studiji. To su u istinu... To su ogromni radovi. Ne? I napisao enciklike i diskurse i kada Benedikt XVI. Pripremi jednu homiliju, to je jedan, u istinu, to je jedan kompendij teologije. Pa onda, i kaže Benedikt XVI. Ja sam jedan ponizan radnik Božjeg vinograda. Budimo mi radnici. Potrošimo svoje energije za gospodina. Pokušajmo dati više od sebe. Manje misliti na sebe, više misliti na druge. Potrošiti svoje energije za gospodina i za druge. Svi mi koji smo ovdje, misliti na tome, ne smijemo samo živjeti za sebe. Kao sveti Pavao, više je tražio rad bez odmora
nego mi odmor nakon rada. To neki autor je tako govorio. Budimo i mi, također kao Sveti Pavao. Onda završimo našu meditaciju i zazivamo, kao uvijek, Majku Božju. Neka presveta Djevica Marija nama pomogne. Ona uvijek pomaže, jer je majka. Monstre te se matrem, pokaži se majkom i pomaži da mi budemo dobre djeca Božje. Vraćamo se da budemo dobri radnici u Božjem vinogradu. Da preko nas Gospodin može napraviti mnogo dobrih djela. Da preko nas Gospodin može dobiti puno plodova, svetosti i apostolata. Zahvaljujem ti, Bože moj, za sve dobre odluke, poticaje i nadahnuće koje si mi dao u ovom razmatranju. Molim te za tvoju pomoć da ih ostvarim, Mario, moje prečiste majko, Sveti Josipe, moj oči i gospodaru, moj anđele, čuvaru, zagovarajte me.